Apelirate na pojedine koalicijske partnere. Dakle, sami znate da oni imaju po jednu zastupnika. Hrpa je ovdje i oporbenih nekakvih stranaka koji isto jedva egzistira. Postoje i još neki klubovi koji sami znaju da nakon raspuštanja Sabora pitanje kako bi uopće prošlo. Zašto mislite uopće da bi, da i postoje nekakva volja da bi takav zahtjev prošao? Pa, da, evo, reći ću, pa mislim to mi je i moja poruka njima. Da, neki od njih egzistiraju na rubu. S time da ako sada nešto naprave, ako naprave sada hrabar iskorak, to će birače znati cijeniti. Ako ga ne naprave, oni sigurno neće postojati za 2 godine. Dakle, sigurno. Sada su na rubu. Za 2 godine su upravali. Što se tiče upravo zahtjeva za raspuštanjem Sabora, gledat ćemo zapravo imati 2 točke. Prva točka se tiče 7 klubova među kojima je vaš, a druga točka se tiče zahtjeva MOST-a. Mislite li da je oporba u tome svemu nekako, da kažem, razvodnjena i mislite li da je trebao zajednički pristup kako biste imali čvršće? Da je mogao biti zajednički pristup, bio bi. On nije mogao biti jer se jednostavno neke stranke ne dogovaraju sa ostatkom oporbe, nego žele ići same. To je potpuno legitimno, da podcrtam. Potpuno je legitimno. Dakle, može neko ići sam, ali onda se ne može pozivati na to da je oporba razjedinjena, da ih ne prati i tako dalje. Znači, opozicija vam djeluje na osnovi dogovora. I ako nema dogovora, ako neko izletava sam i onda traži podršku drugih, to se neće dogoditi. Zna se kako se u opoziciji radi. Tako da, mislim, ja bi i očekivala od kolega koji su duže u Saboru da to bolje znaju. Kako ćete glasati o ulasku Finske i Švedske u NATO kada dođe na dnevni red, hoćete li biti izdajnici? Ovako, dakle, odluku o tome donosi vijeće stranke. S obzirom da to još nije na dnevnom redu, tu odluku još nismo donijeli, ali vrlo skoro ćemo i donijeti, pa ćemo i onda saopćiti. Tako da ne bih htjela ništa prejudicirati. Čini se nešto što je teško odlučiti? Pa nije stvar u tome da li je teško ili lako, nego je stvar procedure. Dakle, pa to su velike političke odluke koje donosi valjda tijelo stranke, pa to je u svakoj stranci tako. A zašto, čudim se da je ovo odgovor, zašto tu ima išta za promišljati? Finska, Švedska su... Zašto ima išta za promišljati? Pa na svaku političku odluku promišljamo i sagledavamo sa svih aspekata, pa to je normalan proces. Pa nismo ono kao, nismo crno-bijeli. Pa to meni to moram reći neozbiljno, da uopće pitamo pa šta se tu ima promišljati. Pa naravno da se razmišlja. Što vas muči pa treba promisliti, jel stranke o tome trebaju li Finska i Švedska ući u NATO? Dakle, sve političke, velike političke odluke koje se tiču pozicioniranja Hrvatske u odnosu na druge zemlje, u odnosu na saveze i tako dalje, oduvijek donosimo na tijelima stranke. Pa tako će biti i ovaj puta. I zbog toga ja neću reći šta će biti odluka, jer ja zaista ne znam šta će biti odluka, znam u kojem smjeru idu argumenti i to sam već govorila. Dakle, ono što su argumenti jest da kao prvo povezivanje ulaska Finske i Švedske u NATO sa pitanjem izbornog zakona u Bosni i Hercegovini po nama dakle se ne može spajati, dakle to po nama nije put. Pitanje ravnopravnosti građana kao prvo Bosne i Hercegovine, a onda i naroda, konstitutivnih naroda, jest problem u Bosni i Hercegovini, ne samo izbornog zakona, nego čitave arhitektonike te zemlje, odnosno Daytona. Po nama definitivno treba ići u smjeru da se Dayton barem rekonstruira i dogradi kako bi osigurao jednakost svih građana i kako bi osigurao to da zaista ako svi narodi biraju svoje predstavnike, da to može raditi i hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Ali to se ne može raditi na način da se to spasa nekim pitanjima koje zaista sa time nemaju veze. Po nama, dakle, to se mora raditi diplomatskim putem i Hrvatska je trebala pokazati volju, a nije, niti kroz vladu Andreja Plenkovića, niti kroz bilo koju drugu instituciju, nije pokazala volju da se bavi Bosnom i Hercegovinom i njezinom budućnošću kao cjelinom, kao zemljom koja nam je susjedna zemlja, kao zemljom koja nam je prijateljska zemlja. Već se isključivo i partikularno bavimo jednim pitanjem, a to pitanje se ne može riješiti. Ne može se riješiti bez da razgovaramo uopće o Bosni i Hercegovini, funkcionalnosti te države, mogućnosti njezinih evropskih integracija i kako osigurati jednakost kao prvo svih građana Bosne i Hercegovine.
Što će biti, da vas pitam ja sad, što će biti u četvrtak, kakav je vaš stav o uvođenju eura u Hrvatskoj? Treba li to po vama odgoditi, pričekati ili što uvesti kako što se planira? Ono što smo mi očekivali je da, i tražili smo, da se prije odluke o euru u kontekstu novih događanja koje imamo u posljednjih pola godine godinu, a to je sad već zbilja rastuća inflacija, ali, i ako pitate financijske stručnjake, poremećaja na globalnom financijskom tržištu. Dakle, ima dosta lomova i na globalnom financijskom tržištu koji će se tek odraziti i tek preliti, dakle, na nacionalne ekonomije. U tom kontekstu mi očekujemo da vidimo kakav će efekt uvođenje eura baš u ovom trenutku imati na građane, na same građane, na cijene itd. Ako euro u ovom trenutku doprinosi većoj inflaciji, onda treba pričekati. Ako se pokaže, a to je sigurno zadatak i HNB-a i ekonomskih stručnjaka, ali prvenstveno i same vlade, da nam dokažu da zaista to neće imati efekt, mada je teško da neće imati efekt, jer cijene su rasle svugdje gdje je uvođen euro u puno bolje ekonomsko vrijeme. Ja? Dobro, samo da vas pitam još vezano za ovu priču ovoga. Je li način predsjednika da on uopće kaže ja ću nekog prozivati javno, ako on ne misli kao mislim, jel se slažete da šta sa? Da li se slažete s takvim njegovim stilom? Aha, sa njegovim stilom? Pa gledajte, pa, kako da kažem, ne morate se slagati sa stilom, možete se slagati da, sa stavom ili ne. Dakle, vi znate da niko od nas, evo, iz kluba zeleno-lijevog bloka ne gaji taj stil, jel? Trudili smo se i trudimo se još uvijek uvesti jednu dozu ono, i ozbiljnosti i komunikacije koja je direktna, koja je direktna, koja preferira da se govori istina pa kad to nije zgodno, ali na način koji je razumljiv ljudima i koji ne vrijeđa drugu stranu. Ali to je neka naša komunikacija. Drugi nemaju taj komunikacijski stil. Međutim, to nije samo predsjednik. Ja zaista mislim, mene zbilja muči da niko se ne bavi načinom na koji premijer komunicira sa zastupnicama i zastupnicima. Koji je isto krajnje ponižavajući. Krajnje ponižavajuć, gdje pritom je on izabran od nas, od parlamenta, i odgovara parlamentu. Ja? Nije direktno izabran. Kažem, komunikacija, politička komunikacija u Hrvatskoj je, zbilja je loša, ja se apsolutno s time slažem, i onda ti pokušaj da se stvari govore direktno, a ne uvijeno, koji su dobri, koje pozdravljam, završi u drugom ekstremu, što opet nije dobro. Zakona o obrani, HDZ tvrdi da ne kreše prava predsjedniku, predsjednik je u nedjelju rekao da hoće veća prava, kako će to završiti? Dakle, ovako, ovlasti predsjednika kao prvo su definirane Ustavom Republike Hrvatske i one se ne mogu zapravo u tom smislu kresati zakonima, jer je Ustav iznad zakona. Kada bi se zakonom zakonom mijenjala određena ovlast ili sužavala određena ovlast, došla bi i u pitanje ustavnost tog zakona, što će se možda i na kraju dogoditi. Ovo je tipični HDZ-ov manevar, kada ne mogu nekog hendlati, onda će mu zakonski onemogućiti da djeluje, međutim mislim da to nije dobar put, da to nije put u kojem će institucije međusobno početi funkcionirati. Ja stalno pozivam i govorim. Dakle, ne postoji Andrej Plenković i Zoran Milanović, postoji premijer Vlade Republike Hrvatske i postoji predsjednik Republike Hrvatske i te institucije moraju funkcionirati kao institucije bez obzira na njihove stilove, osebujnosti, ljubavi ili neljubavi.